Nedavno je u naselju Ferbežari u sastavu grada Čabra održana zanimljiva tribina o mogućnostima razvoja astroturizma, odnosno promatranja zvijezda golim okom i različitim teleskopima u Goranskom kraju. Upravo je Gorski kotar jedno od najpogodnijih područja za taj oblik turizma, jer je količina svjetlosnog onečišćenja znatno manja nego u većini drugih dijelova Hrvatske. Sve se manje zvijezda vidi na noćnom nebu. Naime, svjetlosno onečišćenje se povećava do 8% na godinu, što je daleko više od podataka dobivenih satelitskim mjerenjima emisije umjetne svjetlosti na Zemlji. Ta mjerenja nisu pouzdana, jer instrumenti satelita ne prepoznaju plavi dio spektra svjetla u kojem imaju emisiju LED svjetiljke, koje se sve više upotrebljavaju u posljednjih 10-ak godina diljem svijeta, pa tako i u Hrvatskoj. Plavi se spektar mnogo više raspršuje u atmosferu od crvenog i pridonosi osvjetljenosti neba. Definicija ekološke rasvjete koja nam kaže da ekološka rasvjeta mora biti zasjenjena, usmjerena samo prema tlu i određene boje, nije dovoljna jer ne možemo mi postaviti rasvjetu na svaku planinarsku stazu i nazvati to ekološki, jer tamo rasvjeta nije potrebna. Imamo države poput Njemačke, Austrije, Mađarske koja na autocestama, na svojim odvojcima, odmorištima nema niti jednu jedinu svjetiljku. Mi to imamo osvjetljeno zbilja prebrutalno i previše intenziteta. Dakle, na lokacijama gdje rasvjeta ne treba i gdje radi najveću štetu zapravo u prirodi i ekosustavu. Po stanovniku se može uzeti zapravo koliko se pretjeruje sa javnom rasvjetom u Hrvatskoj. Nekakav prosjek je oko 100 kWh godišnje po stanovniku u Hrvatskoj, dok recimo Slovenija još od 2009. čini mi se ima zakonsko ograničenje na 50. Imamo gradove poput Beča ili Graca gdje se troši oko 30 kWh po stanovniku godišnje. Za usporedbu, u Zagrebu je svjetlina noćnog neba 3 puta veća od Beča. Već odavno su poznata istraživanja koja su pokazala negativan utjecaj svjetlosnog onečišćenja na ljudsko zdravlje. Prije svega to je problem u smanjenoj produkciji hormona melatonina kojeg ljudsko tijelo, ljudski mozak proizvodi isključivo tijekom noći. Remeti nam onaj naš prirodni unutarnji biološki sat budnosti i spavanja i može uzrokovati i neke vrste karcinoma, karcinom dojke, prostate, promjene raspoloženja i mnoge druge zdravstvene probleme. Doneseni su svi pravilnici, a posljednji su stupili na snagu 2023. te je Zakon o zaštiti od svjetlosnog onečišćenja u punoj snazi. Teče rok od 12 godina za zamjenu sve postojeće rasvjete onom ekološkom. Vrlo malo gradova je to napravilo. Zagreb još nije. Temperatura boje svjetlosti smije biti najviše 3000 kelvina, čime je manji udio plavog spektra. U zaštićenim područjima ograničenje je na 2200 kelvina. Nije samo javna rasvjeta problem, jer mi već od pravilnika o zonama rasvijetljenosti koje je na snazi od 2020. godine imamo izričitu zabranu postavljanja LED ekrana i bilo kakvih svjetlećih oglasnih ploča na križanjima. Ne samo da niti jedna nije maknuta, barem koliko iz Zagreba vidim, nego se postavljaju dodatno i nove, što je protuzakonito. Za kršenje zakona treba se obratiti inspekciji okoliša, no ona velik dio tih slučajeva prebacuje na komunalno redarstvo, a oni najčešće ni ne znaju što bi s tim prijavama, pa ih pokušavaju ignorirati ili odbaciti, tvrdi Štromar. Kao što je primjer sa ovim LED ekranima koji su postavljeni na križanjima, koji predstavljaju direktno kršenje zakona. Tako da u svakom slučaju treba ustrajati, građani moraju znati da imaju pravo boriti se za dostojanstven život u gradu, što znači da im ne svijetli ekran na 15 metara od spavaće sobe i da im ne svijetli svjetiljka direktno u njihov prozor. I dok je svjetlosno onečišćenje u gradovima velik problem, u ruralnim je svedeno na minimum. Među takvim prostorima kod nas je Gorski kotar, a ondje je grad Čabar, kojeg čine 42 naselja s ukupno 3500 stanovnika.
Mi smo svojevremeno imali jedne pilot projekte, dakle ono što možemo napraviti s onim što imamo, recimo promatranje noćnog neba povodom suza Svetog Lovre u naselju Plešce. To smo organizirali svojevremeno i to se pokazalo jako dobro. Perzeidi, još znaniji kao suze Svetog Lovre, u javnosti su najpoznatija kiša meteora koja je svake godine golim okom vidljiva na ljetnom nebu u kolovozu. Goransko područje, Gorski kotar je vrlo povoljno za astroturizam zato što nema toliko puno niti stanovnika, niti naselja, pa je onda to područje vrlo tamno. Astroturizam je vrlo zanimljiv zato što je nešto što se može koristiti cijele godine. Znači, događaje poput ovih sjajnih meteora nemamo samo ljeti, zapravo su čak ovi u 12. mjesecu brojniji, ali nisu toliko popularni zbog, malo veće hladnoće. Naravno, oni koji se bave astronomijom će to cijeniti i traže upravo odlaske u mrak. Sve više to traže i stranci, zato što njihove veliki gradovi imaju toliko svjetlosno onečišćenje da se širi puno dalje u okoliš, pa onda vrlo često se vraćaju u Hrvatsku nakon pozitivnih iskustava, nakon ljetnog odmora. Već smo spomenuli da je u Čabru u prosincu održana tribina o astroturizmu. Mi smo na području grada Čabra, ne znam za cijeli Gorski kotar, jer tema astroturizma nije bila uopće aktualna uopće u Gorskom kotaru i mi smo putem jedne tribine o astroturizmu zapravo ispitali teren. Povezali smo se sa različitim stručnjacima kako bismo vidjeli koliki je zapravo potencijal Gorskog kotara. Na tribini u Čabru se dosta razgovaralo o tim ekonomskim aspektima astroturizma. Astroturizam za lokalnu zajednicu znači osim onog infrastrukturnog poboljšanja koji je nužno, znači da nemamo onečišćenost neba, znači intenzivnom umjetnom rasvjetom, astroturizam omogućava zapravo da lokalna zajednica prodaje svoje lokalne proizvode, da imamo lokalne iznajmljivače, lokalne OPG-ove i da se tu ta edukacijska komponenta svakako uključi. I upravo iz tog razloga smo išli i u smanjenje svjetlosnog onečišćenja putem javne LED rasvjete, 1000 žarulja koje smo promijenili. Nakon razgovora sa stručnjacima pokušali smo pronaći pozicije koje su u Čabru adekvatne. Čabar je jedno veliko područje od 282 km2 i naravno da smo se nadali kako postoje lokacije za razvijanje astrocentra, odnosno astroturizma, i tekako postoje. Jedna od takvih lokacija koja je trenutno prihvatljiva je stara škola u vlasništvu grada Čabra na Hribu koja je radila u onoj bivšoj državi i upravo taj prostor koji je na 890 metara nadmorske visine je jedna lokacija koja definitivno može biti temelj razvoja astroturizma u Gorskom kotaru. Takvih pozicija ima jako puno i mi sada sa gospodinom Andrijom Oharom, Borisom Štromarom, Koradom Korlevićem na kraju krajeva razgovaramo i o drugim lokacijama i upravo u tijeku, već zadnjih mjesec dana, traju mjerenja kako bi imali adekvatnu lokaciju. U osmišljavanju cijele priče gradonačelnik se oslanja na europske fondove, pomoć države i županije. Stara škola u Hribu pretvorila bi se u svojevrsnu zvjezdarnicu. Osim zvjezdarnice kongresnog centra, naravno to bi bio edukativno-interpretacijski centar gdje bi se provodile razne edukacije za djecu, za sve dobne skupine, kako za učenje o svemiru, o zvijezdama, ali i povećavanje svijesti upravo o svjetlosnom onečišćenju. Ja vjerujem da već ove godine ćemo imati konkretne podatke i o lokaciji. Iznos samog projekta, dakle nekakva procjena, je do 2 milijuna eura. Jedni smo od najboljih u Gorskom kotaru i šire po povlačenju sredstava i upravo to što smo potpomognuto brdsko-planinsko područje od nekog, ja bih rekao, strateškog značaja za Republiku Hrvatsku, vjerujem da će i Republika Hrvatska i institucije mjerodavne, ali i Europa prepoznati naše namjere za razvijanje ove grane. I vjerujem da kroz 2 do 3 godine mi već možemo imati gotov centar, jer vjerujem da ima volje, ima i načina. Astroturizam je jedan specifičan segment turizma. U jednoj destinaciji kao što je Hrvatska kao cjelina sigurno ima svoje mjesto. Nije nekakav vid turizma masovnog tipa, znači trebamo ciljati na kvalitetu, na specifičnu populaciju. Promatranje tamnog noćnog neba u Hrvatskoj nije novost, već se 20 godina odvija na različitim lokacijama, znači od Višnjana zvjezdarnice koja je bila pionir u tome,
od Petrove Gore, Daruvara, na Lastovu imamo dobrih inicijativa u zadnje vrijeme. U Hrvatskoj pa malo manje razvijeni, ali možda malo manje poznati, jer se malo trenutno ljudi oko toga angažira, ali sve više vidimo i turističke zajednice i nacionalni park, na primjer Lastovo, kako se trude oko smanjenja svjetlosnog onečišćenja, odnosno trude se promovirati zvijezdano nebo kao jedno prirodno bogatstvo. U svijetu već ima popularnih lokacija za astroturizam, kao što je La Palma, jedan od španjolskih kanarskih otoka, u blizini sjeverozapadne Afrike, te u Namibiji u Južnoj Africi, u kojoj postoje cijele farme teleskopa. I u SAD-u i Australiji su slične farme za promatranje tamnog noćnog neba posutog zvijezdama.